Dobar dan svima. Mi članovi udruge Ruka danas smo ovdje u ime predsjednice udruge Erike Valić. Poštovani građani, saborski zastupnici, novinari, ovim putem se prvo zahvaljujemo na suradnji koju naša udruga prihvatila sa klubom Socijaldemokrata, a vezano uz borbu za povećanje kazni za počinitelje kaznenog djela seksualnog zlostavljanja djece kroz izradu zasebnog zakona Lex Specialis, zakona za zaštitu djece od seksualnog zlostavljanja i iskorištavanja. Dugogodišnjom praksom pokazalo se kako se postojećim kaznenim odredbama u okviru kaznenog zakona počinitelji kaznenog djela seksualnog zlostavljanja djece kažnjavaju blago, u razmjeru najnižih kazni, uz niz nelogičnih olakotnih okolnosti za ovakav oblik kaznenog djela te krajnje nerazumnog pogodovanja počiniteljima na štetu svake žrtve. Posebni zakon jasno i s namjerom će definirati sve ono što ovakav zakon i treba. Jasno će definirati visinu kazne za pojedino kazneno djelo seksualnog zlostavljanja djece. Onemogućit će ostvarenje suludih olakotnih okolnosti, nemogućnost ostvarenja rada za opće dobro, nemogućnost zaposlenja u djelatnostima koje se bave djecom, nemogućnost prijevremenog izlaska iz zatvora radi dobroga vladanja, nemogućnost vraćanja počinitelja nakon osuđene kazne na mjesto prebivališta u blizini žrtve, potpuno ukidanje zastare za kaznena djela seksualnog zlostavljanja djece, uvođenje registra počinitelja kaznenog djela seksualnog zlostavljanja djece po uzoru na druge europske države i drugo. Naša udruga Ruka bavi se i bori se za uvođenje ovog takozvanog antipedofilskog zakona još od 2018. godine kada smo službeno nastali, jer smo bili potaknuti slučajem takozvanog riječkog pedofila s Kozale, koji živi pored žrtve koju je dugogodišnje seksualno zlostavljao od kad je žrtva imala samo 6 godina, te koji danas živi u blizini osnovne škole Kozala pored djece svega 20 metara. Nakon pravomoćne presude, počinitelj je ranije pušten uvjetno radi dobroga vladanja, te je vraćen na istu kućnu adresu pored žrtve koja se donekle u međuvremenu oporavila uz pomoć obitelji i institucija, a ta obitelj kao i obitelj svih žrtava i sve žrtve nose teške patnje i neizbrisive posljedice. Pored svih pokušaja i naše udruge i grada Rijeke i Centar za socijalnu skrb, počinitelja nije bilo moguće maknuti iz okruženja i od okruženja druge djece, jer isto nije zakonom predviđeno. Dokle će se u Hrvatskoj žrtve stigmatizirati, dokle će u Hrvatskoj žrtve morati bježati od počinitelja kaznenog djela, bilo kojeg kaznenog djela. Ovaj zakon trebaju sagledati sve stranke u Hrvatskoj, svi vladajući u Hrvatskoj, svi roditelji, bake, djedovi, skrbnici, jer naša djeca su naša budućnost. 18.11. obilježili smo Europski dan zaštite djece od seksualnog zlostavljanja i iskorištavanja i u sklopu toga danas imamo priliku promijeniti budućnost za boljitak naše djece i hajdemo to svi zajedno i učiniti. Pozdravlja vas naša predsjednica udruge Ruka Erika Valić. Hvala svima na pažnji.